pita li kraljevića Marka, kako se je naš mučio? A on im odgovorio, ja sam se je naš mučio od pasa i od djece. Kako jedno pse, makar bio najveće i najstrašnije, hoće da beži, a sva ostala paščad, makar bio i najmanja i najslabija, krenut za njim. Isto tako i kod djece. Kad jedno dete hoće da beži, sva ostala sa njim. A kad se koje pašče ili dete ispleči, teško pomože nam. Jednog dana ja ću biti legenda. Od mene je Marko knjigu naučio, od cara je Marko pisar bio.
U njega su knjige starostavne i on znade na kome je car. Vi zovite na Kosovo Marko. Ko će Marku pravo kazati? Jer se Marko ne voji nikoga. Razma jednog Boga, isto. Ajmo! Ćemo bratski caroti. Blago mene, eto moga sinoca. Dok je Marko još nejačak bio, ja sam Marka vrlo milovao. Svila na njedra uvijao, kano krasnu od zlata jabuku. U sam godin na konju hodio, sve sa Marka sa sobom vodio. Kaži Marko, na mene je carstvo. Ti ćeš, Marko, prvi carevati, a ja ću ti biti do koljena. Blago mene, eto moga kuma, kraljevića Marka. On će kazat na kome je carstvo. Carstvo. A ti, striče Vojvoda Uglješa, malo li ti je vojvodstva tvojega, malo li ti je ostalo ti pusto, već od tuđe otimate carstvo. I ti, striče Despota Gojko, malo li ti je despotstva tvojega, malo li ti je ostalo ti pusto, već od tuđe otimate carstvo. Vidite li Bog vas ne vidio? Knjige kažu na Uroša carstvo, djetetu je od koljena carstvo, njemu carstvo car je naručio na samrti kad je počinuo. Jel' tako?
kod roditelja, jer se njemu, brate, ne pristoji se sa svojim se biti roditeljem. Bježi, Marko, u bijelu crkvu, u bijelu crkvu sam odrežu. Bježi, Marko, a ćera ga kralju. Bježu crkvu, kraljeviću Marko, vidim gdje ćeš danas poginuti. Poginuti od svog roditelja, a za pravdu Boga Isu. Jao, mene do Boga miloga! Gdje je pogubih svoga sina Marka? A čuješ li, Vukašine kralje, ti nisi posjekao Marka, već posjeće Božjeg anđela. Sine Marko, da te Bog ubije! Ti nema obrobanih poroda i da bi ti duša ne ispala dok turskog cara ne borio. Kume Marko, Bog ti pomogao, tvoje lice svjetlo na divanu, tvoja sablja seka na medanu. Nada te se ne naš junaka, ime ti se spominjalo dok je sunca i dok je mjeseca.
knjez Lazare, u Kruševcu mjestu s krojitama, svu gospodu za sofru sjedao, svu gospodu i gospodičiće. Kome ću ovu čašu nazdraviti? Ako ću je napit po starijestu, napit ću je starom jug Bogdanu. Ako ću je napit po gospodstvu, napit ću je Vuku Brankoviću. Ako ću je napit po milosti, napit ću je mojim devet Jugovića. Ako ću je napit po ljepoti, napit ću je Kosan Šćivan. Ako ću je napit po visini, napit ću je Toplici Milanu. Ako ću je napit po junaštvu, napit ću je Vojvodi Milošu. Ta nikom je drugom napit neću, već u zdravlje Miloš Obilića. Zdrav Milošu, vjero i nevjero. Prva vjero, potom na nevjero. Sutra ćeš me izdat na Kosovu i odbeći turskom car Muratu. Zdrav mi budi i zdravicu popi, vino popi, pa na čast i peha. Hvala tebe, slavni knjez Lazare. Hvala tebe na tvojoj zdravici. Na zdravici i na daru tvome. Ali ne hvala na takoj besjedi. Jer tako me vera ne ubila. Ja ne vjeram, nikad bio nisam. Nic sam bio, nič kad bit. No sjutra mislim u Kosovu za rištansku vjeru poginuti. Nevjera ti sjedi uz koljeno. Ispod skuta pije lado vino. A prokleti Vuče Brankoviću. Sjutra jes lijep vidu danak. Vidjet ćemo u polju Kosovu ko li je vjera, a ko li je nevjera. A tako mi Boga velikoga, ja ću sjutru u Kosovu zaklati turskog car Murata i staću mu nogom pod groce. Ako li mi Bog i sreća dade, da se zdrav u Kruševac vratim, uvatit ću Vuka Brankovića, vezat ću ga u sto bojno koplje, nosit ću ga u polje Kosovo. Oj, Boga nam, carice Milice,
Mi smo jutros od Kosova Ravna. Viđeli smo dvije silne vojske. Vojske su se juče udarile. Oba dva su cara poginula. Od Turaka nešto je ostalo. Od Srba je što je ostalo. Sve je ranjeno i iskrvavljeno. Da ja prođem kroz Kosovo Ravno i ja vidim Miloš Obilića, on stajaše u polje Kosovo. Na bojno se koplje naslonio, bojno mu se koplje prelomilo, pak na njega Turci navališe, do sad mislim da je poginulo. A ne vidih Vuka Brankovića, ne vidi ga, ne vidio ga sunce. On izdade čestitoga knjeza, gospodara i moga i tvoga. Miloš ti je, gospo, poginuo kod Cetice kod vode studene, gdje nam lagi Turci izginuli. Miloš gubi turskog car Murata i Turaka 12.000. Bog da prosti koga je rodio. On ostavi spomen rodu srpskom, pa da si priča i pripovijeda dok je Juri i dok je Kosovo. A što pitaš za prokletog Vuka? Proklet bio i koga rodio? Prokleto mu pleme i koljeno. On izdade cara na Kosovo i odvede 12.000, gospo moja, ljutog oklopnika. Ovo priča o braći, spremnoj zarad krune na glavi, da udare jedan na drugoga. Beše ovo priča o junaku koji pravdu deli i mače i mudi rečme. Beše ovo priča o majci koju s brigom ispraća i s brigom dočekuje. Na posljedku, beše ovo priča o snazi jezika, da junaka izdigne iz zaborava, da izdajnika obeleži za večnost.